Religions, as so many other things, began when man looked at the skies and said, I belong there. I am one with the gods. So man rose from the ground to build a new home for himself in the cold, dark depths of space. And he brought hope to those dark places, expecting that this ascension, this enlightenment, would unify and strengthen him. But the darkness fought back, and man turned on man. Metal behemoths roamed the skies, gorging themselves on lesser creatures. And somewhere along the line, we found our true nature. For man is the destroyer of things, and the vicious master of his savage domain. We have our own place in the universe, and it is a dark, cruel role we play. We are the revolutionaries. We are the usurpers to the heavenly thrones. We are the enemies of the gods. Postoji grupacija više različitih vanzemaljskih skupina koja zajedno surađuje i upravlja sa sudbinom ove galaksije. Tko su oni i odakle su došli? Tko su i neprijatelji, koliko su opasni po naš svijet? Iz kojeg razloga im je zanimljiv ovaj planet, jesmo li zaista prepušteni vlastitoj sudbini ili svi zajedno sudjelujemo u drevnoj manipulaciji koja za cilj ima porobiti čitavo čovječanstvo? Neki ljudi su uvjereni da imaju sve odgovore. Danas ćete čuti jednu zaista nevjerojatnu priču. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Danas odlazimo na sam početak vremena i stvaranja ljudskih bića. Kada kažem ljudskih bića, ne mislim na ljudska bića na Zemlji, nego na vrstu koja nastanjuje mnoge galaksije u ovom svemiru. I vrsta koja se unatoč razlikama u izgledu smatra ljudskim bićima, to jest čovjekom. U čovjeka u ovom svemiru nalaze se i mnoge druge vrste koje su u svakodnevnoj međusobnoj interakciji. I današnja priča u suštini verzija nekolicine ljudi koja tvrdi da im je ovo znanje preneseno od bića iz Andromeda galaksije. Jedan od glavnih izvora ove današnje priče dolazi od čovjeka po imenu Alex Coulier. Čovjek koji tvrdi da je još od najranijeg djetinjstva u kontaktu s ovakvim bićima koji su mu između ostalog ispričali povijest naše civilizacije, ali naravno i povijest samog svemira te stvaranje prvog života. Ovaj čovjek koji još uvijek živ i aktivan u svom radu tvrdi da je u djetinjstvu još 1964. godine po prvi put doživio nešto što bi se danas okarakteriziralo kao vanzemaljska otmica. Nestao na nekoliko sati, imao je gubitke pamćenja i vremena te je sa 14 godina doživio susret sa dva bića po imenu Moreni i Vasais. Ovo su bili pripadnici jedne drevne civilizacije velike visine i plavkaste boje kože koje dolaze iz Andromeda galaksije. Te su ova bića, barem prema riječima ovog čovjeka, bila pripadnici drevne rase ljudi. To jest bili su to naši daleki rođaci čiji se putevi evolucijski razišli od naše najranije povijesti.
Ova bića, kako ih Alex Collier zove andromedijanci, su mu ispričali neke jako zanimljive priče tokom zadnjih desetljeća. To je ovaj čovjek, kako sam kaže, samo jedan čovjek od više ljudi koji su odlučili kontaktirati, to ne bi li proširili svijest naše civilizacije koja se prema njima nalazi na velikoj prekretnici, to je s drugim riječima. Ili ćemo propasti te biti istrebljeni, ili ćemo uspjeti promijeniti našu prirodu, što će nas eventualno dovesti u probrano društvo civilizacije koje obitavaju unutar ove galaksije. Kao i obično kod ovakvih stvari, ovaj čovjek i njegova priča su blagorečeno kontroverzni, te za njegove tvrdnje i priču ne postoje jasni fizički dokazi. Ali to nije spriječilo ogroman broj ljudi da vjeruju u priču ovog čovjeka koji je djelomično bazirao svoj rad na stvarnim događajima koju komponirao u svoja svjedočanstva. Bio ovaj čovjek iskren ili ne, njegova priča je vjerojatno jedna od najfantastičnijih koje ste do sad čuli na kanalu. Mješavina Star Warsa i Star Treka koja je nadopunjena sa New Age duhovnošću i filozofijom i napucana sa šleperom steroida. Eto, upravo ovako bi ja opisao ovu priču nekome koju nikad nije ranije poslušao. Ali, kao i velika većina vas koji izabrala upravo ovu temu u anketi, ja osobno volim poslušati jako dobru priču. Da bi uopće krenuli s ovom pričom, nužno je da odemo na sam početak vremena. From the formless void, there springs an entity more primordial than the elements themselves. In its wake, they will follow a storm. Stvaranje ovog svemira prema izvorima Alexa Colliera dogodilo se kao ekspanzija nižeg denziteta svjetova onog višeg denziteta svjetova. Ovo možete shvatiti kao različite dimenzije postojanja, niže i više frekvencije i niže i više vibracije. Naš svemir je nastao kao niža vibracija viših svjetova i uz nastajanje cjelokupne materije ovog svemira u sam početak vremena. U ovaj niži treći denzitet također je ušlo nešto što malo kome pada na pamet kada se govori o stvaranju svemira. U stvaranje sve materije oko nas, u ovaj svemir ciljano su ušli entiteti iz viših dimenzija postojanja. Osim što su stvorili ovaj svemir kao simulaciju prostor vremena, ova bića, to jest entiteti, su zajedno sa ovim stvaranjem ušli u ovaj svijet nižih dimenzija. Jedan od razloga zašto su ovakvi entiteti došli ovdje u samom početku stvaranja svemira je taj što su željeli stvoriti organski život u ovom anorganskom okolišu. Te su se manifestirali, to jest stvorili su svoja fizička tijela te su počeli kolonizirati ovaj svemir pri tome pokrećući evolucijske procese na nebrojno mnogo svjetova. I ovdje sad ide jedno ogromno iznenađenje za sve one koji nisu nikad čuli za ovakvu priču. Ova bića su prema Alexu Collieru bila ljudi. Da, dobro ste čuli. Ne neko egzotično vanzemaljsko biće egzotičnog izgleda, nego prvi ljudi, što je zapravo ironično jer i ti ljudi su zapravo za nas izvanzemaljci. I naravno ti prvi ljudi nisu bili izgledom identični kao ovi današnji ljudi, ali bili su to generalno humanoidi sa dvije ruke, dvije noge i sa glavom. I izgledom relativno slični nama, ali crvenkaste boje kože. Ne zna se pouzdano gdje je točno ova grupacija započela s radom u svemiru, ali prema Collieru došli su u našu galaksiju jednom trenutku povijesti svemira. Te su se naselili u Lira zvjezdanom sustavu koji je prema njihovoj procjeni bilo idealno mjesto za prvu kolonizaciju. Zvjezdani sustav Lira se danas nalazi od Zemlje udaljen 960 svjetlosnih godina te su ovi prvi ljudi dobili kasnije svoj naziv, a to su Lirani. I ovo su prema Collieru bili prvi ljudi u ovoj galaksiji, prva arijevska rasa. Ovi prvi ljudi su bili miroljubivi te su živjeli mir i način života te su kolonizirali i 14 planeta unutar ovog sustava. Bilo je to zapravo agrarno i poljoprivredno društvo koje prije svega razvijalo svoje duhovne sposobnosti i znanost. Nisu bili ratoborni te ratovi u to vrijeme nisu ni postojali, stoga nisu imali ni nikakvo naoružanje i to iz razloga što im naravno nije bilo ni potrebno. I prema Collieru ova prva civilizacija ljudi je neometano živjela u ovom sustavu 40 miliona godina. No zatim se sve promijenilo kada jednoga dana u njihov sustav došao jedan nepoznati međuzvjezdani svemirski brod. I ovdje danas u ovom dijelu priče dobivamo i prve negativice. Unutar ovog zvjezdanog broda nalazila se drevna reptilska vrsta koja je originalno vukla svoje porijeklo sa Alfa Draconis zvjezdanog sustava. Otud naziv za ovu reptilsku vrstu Drakonci. I prema Collieru do dan danas se ne zna točno dakle ova vrsta originalno došla, ali zna se da su jedna od najstarijih civilizacija u ovoj galaksiji.
Ovo je agresivna i ratobrna ratnička vrsta koja na sve druge vrste gleda kao na niže vrste, gleda kao na sluge, kao na robove od kojih zahtijevaju da ih štuju poput bogova. I prema izvorima koje je Collier navodno dobio od bića iz Andromede, ova originalna i drevna reptilska vrsta ovu galaksiju ali svemir smatra svojim vlasništvom. Svemir i sve što se nalazi u njemu je njihovo, te solirani koji su pronašli smatrali nižom vrstom i svojim vlasništvom. A s obzirom da su Lirani bili potpuno drugačiji svjetonazara, te su više bili znatiženi prema ovim pridošlicama, reptili su imali drugačije planove. Te su pokušali to uspješno počiniti Lirane, to jest ljude koji su praktički bili potpuno bespomoćni i bez ikakve obrane. I u ovom prvom galaktičkom ratu, drakonci su uništili čak 3 od 14 planeta naseljena sa Liranima i to pobivši milijone pripadnika ove vrste. Dio koji je preživio završio kao roblje, ali kao hrana. Ali jedan mali dio uspio pobjeći iz ovog sustava te se neorganizirano i raštrkano raširio po galaksiji tražeći sigurne sisteme od ove agresivne reptilske vrste. Ovi prvi Lirani, to jest prvi ljudi ove galaksiji, kasnije su naselili mnoge druge zvjezdane sustave nakon više miliona godina i dobili su nazive kako je poznate danas. Pledici ili Plejađani koji su naselili ovaj zvjezdani sustav, Arkturijanci, Kasiopejci, Sirijanci sa Siriusa recimo, Antaresijanci sa Antaresa, Veganci, neki su naselili zvjezdani sustav Alfa Centauri, a neki od njih, to jest manja grupa, došla je na Mars, a kasnije na Zemlju. Bili su ovo prvi ljudi koji su nakon prvog galaktičkog rata s drakoncima počeli kolonizirati ovu galaksiju. A neki od njih su otišli u drugu galaksiju po imenu Andromeda i galaksija po kojoj su i ovakva bića plavog izgleda dobila je svoje ime. I bića koja su navodno i glavni izvor ove današnje priče i ovog generalnog pregleda. U narednim milionima godina, mnogi od ovih ljudskih civilizacija koji se raselili po drugim sistemima razvijalo se samostalno evoluirajući na svakom od svojih planeta. I upravo su ovi različiti uvjeti života, različite zvijezde i različiti planeti doveli do različitog izgleda svih ovih vrsta koji se počele i drastično vizualno razlikovati, ali u suštini to su i dalje bile sve one ljudske civilizacije unatoč vizualnim promjenama. I ove nove ljudske civilizacije cijelo su vrijeme imale iste neprijatelja, to su drakonci ali orionci, to jest razne reptilske grupe iz Orion zvjezdanog sustava. Jer kao što je postojalo više ljudskih civilizacija, također je postojalo i više reptilskih civilizacija. I nisu sve reptilske vrste neprijateljske raspoložene prema ljudima, neke su zapravo prijateljske, iako većinom gledaju svoje poslove. I prema Collieru uz ljude i reptile, također u galaksiji postoji druge vrste poput insektoidnih vrsta koji izgledaju poput insekata, pa do čak i botaničkih inteligentnih vrsta koji su bazirane na biljnom svijetu, uz naravno i ove jako dobro poznate vrste do kojih ćemo doći nešto malo kasnije. Mnoge od ovih vrsta mogu živjeti u drugim denzitetima, što većina ljudi zamišlja kao druge dimenzije postojanja, te ciljano mogu dolaziti ovaj naš treći denzitet. Priča ovdje je naravno daleko kompleksnija, ali danas radim jedan generalni kraći pregled povijesti naše galaksije pa sve do današnjih dana prema Alexu Collieru. Jer ovaj čovjek se napričao popriličan broj priča, i to unatrag 30 godina i potpuno je nemoguće pokriti sve o detalje. Stoga u budućnosti možete očekivati neke nove dijelove ove priče koje ću posvetiti pojedinačnim događajima. Da se vratimo malo na reptile jer je jako važno za nastavak ove priče. Ova agresivna vrsta koju su suštini opisana kao Klingonci Star Treka. Ima jednu jako zanimljivu metodu osvajanja novih svjetova. Osim naravno što dolaze i oružano rade probleme, koriste ljude za robove, zabavu, ali i hranu. Prilikom pokoravanja čitavih planeta rade nešto daleko kompliciranije. Dosta često genetskim inženjeringom mijenjaju pokorene civilizacije. Genetski mijenjaju čitave civilizacije oblikovajući ih po vlastitim željama i vlastitim potrebama, te tako reći od njih stvaraju trajne vazale i nekakve nove vrste koje su počinjene svojim gospodarima. I prema Alexu Collieru, upravo na ovakav način su nastala i ovakva bića koja su originalno dolazila iz Zeta Reticuli zvjezdanog sustava. Vrsta koja je nekad bila puno sličnija ljudima i vrsta koju su drakonci pokorili prije 890.000 godina. Prilikom osvajanja njihovog matičnog planeta prije 890.000 godina, pobili su većinu žena na ovom planetu, ostavili su muškarce kao radnu snagu. I od preostalih žena su stvorili inkubatore za rađanje nove i genetski modificirane vrste koju danas poznajete po ovakvom izgledu. Nekolicina preživjelih uspjela je pobjeći s ovog planeta te se njihov broj prema Alexu Collieru danas svodi na samo nekoliko tisuća. Ovo je vrsta koja zapravo izumire i vrsta koja je počela koristiti tehnologiju kloniranja ne bi li preživjela. Te su ogromna većina ovih bića danas obični klonovi koji imaju jedan jako veliki problem.
Ovo su biološke ljušture bez astralnog tijela, to jest originalne duše, što je zapravo jedan od glavnih razloga zašto su uopće ova bića najzastupljenija na našem planetu, to zadnjih nekoliko tisuća godina. Prema Alexu Collieru, ova bića otimaju ljude i naš genetski materijal, te stvaraju hibridnu vrstu i to miješajući svoju DNK sa ljudskom DNK. Jer nekada davno su zapravo to bili i naši rođaci, te danas ova bića zapravo pokušavaju spasti svoju civilizaciju od izumiranja i to pomoću ljudske DNK. No naravno ima jedan ogroman problem. Prema Collieru, da bi uspjeli u ovome te stvorili bića evolucijski sposobna za napredak i preživljavanje. U takva bića, to jest u takva tijela, morate staviti astralno tijelo, to jest dušu. Drugim riječima, ovo novonastalo tijelo mora ući originalno astralno biće iz viših denziteta. Bez ovakve procedure imate obično klona koji prilikom smrti jednostavno prestaje postojati. Te su danas velika većina ovih bića zapravo biološki klonirani droidi. I prema Collieru, što god oni pokušavali, duša se jednostavno ne želi primiti za ovo novostvoreno tijelo. I upravo zato su izuzetno zainteresirani za naš planet i za nas ljude, jer ljudi imaju dušu, to jest patal, te su našim tijelima nastanjena originalna bića iz ovih viših intenziteta koja su danas na Zemlji još uvijek porobljena. I upravo to je glavni razlog zašto su ova bića najčešće viđena bića na Zemlji. I nakon rušenja u Roswellu, ljudi su vjerojatno po prvi put direktno se susreli sa jednim preživjelim pripadnikom ove vrste u našoj novoj povijesti, što će kasnije dovesti i do suradnje između ljudi i ovakve bića. I o tome smo već nekoliko puta govorili, ali prema Collieru, ljudi, to jest tajne strukture unutar američke vojske, ali ostatka svijeta, su počele surađivati sa malobrojnom reptilskom vrstom koja se još uvijek nalazi na Zemlji. Kada kažem na Zemlji, mislim na zemljino podzemlje. Originalno je Zemlja bila kolonizirana sa čak 22 različite vrste, 17 ljudskih, a ostalih 5 je bilo insektoidne, botaničke i 2 reptilske vrste. U vrijeme kada se Zemlja naseljavala, Mars je već bio naseljen, ali u našem sunčevom sustavu bio je naseljen i planet po imenu Maldek, i planet koji se nalazi između Marsa i Jupitera. Danas taj planet naravno više ne postoji, te se na njegovo mjesto nalazi asteroidni pojas. Jer taj planet je navodno bio uništen u mnogobrojnim ratovima koji su pogodili naš sustav. I ovdje zaista ne mogu ulaziti u detalje jer priča je zaista kompleksna i to svaka pojedinačna priča. Uništenje Maldeka, uništenje Marsa, uništenje Zemlje, dolazak mjeseca koji prema Collieru umjetna stanica. Pa recimo preraspored Merkura i Venere. Za svaku od ovih tema se može napraviti jedan poseban i zanimljiv video. Ali za današnji generalni pregled najvažnije je to kako je zapravo nastala današnja ljudska vrsta, to jest ljudi koje vidite danas. Jer ljudi ovakvi kakvi jesu na Zemlji se nalaze samo zadnjih nekoliko stotina tisuća godina i genetski inženjering različitih interesnih skupina na ovom planetu je zapravo i doveo do ovih drastičnih razlika u izgledu današnjih ljudi, to jest do različitih rasa. I u ovom periodu događali se mnogi ratovi incidenti koji su doveli do globalnih katastrofa. Recimo prema Alexu Collieru, pledici su bili odgovorni za uništenje Atlantide i Lemurije. To je zapravo njihovo oružje, te se ovo uništenje Atlantide dogodilo prije 21 tisuću godina. Te naša ljudska povijest, to jest ljudi kako je poznajete danas, zapravo tek od nedavno postaju djelomično slobodni. Ovo slobodni uzmite pod navodnicima, jer danas se ljudska vrsta smatra jednim ogromnim genetskim bazenom. Genetski bazen sačinjen od čak 22 vanzemaljske vrste, te se na našoj vrsti događalo nebrojno mnogo genetskih eksperimenata i genetskih pokusa, koji su nas naravno usmjeravali evoluciji, te se ovaj svijet indirektno već tisućama godina nalazi pod ogromnom manipulacijom različitih vanzemaljskih vrsta koje preko ljudi pokušavaju napraviti prevlast na ovom planetu. Prema Collieru, danas se na Zemlji u podzemlju nalazi reptilska vrsta koja ponovno pokušava zavladiti ovim planetom. Istovremeno na Zemlji se nalaze i ovakva bića, također u podzemnim i podvodnim bazama. Na Zemlji se također nalaze i manje skupine Orionaca, ali i bića sa Siriusa, te na Zemlju povremeno dolazi i druge vanzemaljske vrste koje vrše istraživanja, većinom flore i faune, te ih čovjek i ne zanima toliko. Unatrag 10 tisuća godina, reptilska vrsta koja iz druge ljudske vrste živjela na planetu je potisnuta u podzemlje. Jedan od najvećih razloga za status quo zadnjih nekoliko tisuća godina je ni više ni manje, nego organizacija koju neki ljudi zovu Galaktička federacija. No oni ne zovu sebe tako. Oni sebe zovu Andromeda Koncil. I
I ovu organizaciju možete zamisliti kao Ujedinjene narode ove galaksije, ali naravno i šire, na čijem se čelu nalaze Andromedijanci, to jest bića iz Andromeda galaksije. Ovo je u suštini prema Collieru zaista struktura koja neodoljivo podsjeća na Federaciju i Star Treka. I ovaj koncil sadrži ogroman broj različitih vrsta i ogroman broj različitih svjetova. Te njihova glavna svrha protuteža reptilskim vrstama na čijem čelu su drakonci. Jer dok pretežno reptilske vrste rade na principu počinjavanja slobodne volje, Andromeda koncile radi na poticanju slobodne volje. I prema Collieru na Zemlji se zadnjih nekoliko tisuća godina događa stabilizacija. Jer je brigu o Zemlji preuzeo Andromeda koncil sa ciljem da rastereti ljude i pruži im šansu za samostalan razvoj, to nakon jako dugo vremena utjecaja i manipulacija drugih vanzemaljskih vrsta. Navodno jedan dio ovog koncila je želio Zemlju prepustiti neprijateljskim vrstama koji bi naravno ljude ponovno pokorili. Jednu grupu unutar ovog koncila današnji ljudi nisu uopće ni zanimali. Ali treća grupa je smatrala da je djelomično odgovorna za ovakvo stanje na Zemlji, jer vrsta koja je na kraju krajeva bila sudjelovala u zadnjoj kataklizmi su bili upravo pledici. Naši daleki rođaci koji su sudjelovali u zadnjem globalno-zemaljskom ratu, nakon kojeg su upravo pledici bili zaduženi za oporavak Zemlje, te pomoć novoj ljudskoj vrsti, to jest nama. Međutim, nakon nekoliko tisuća godina neuspješnih pokušaja koji su zapravo završili 50. godina 20. stoljeća, kada su upravo pledici kontaktirali neke od svjetskih vođa, ne bili spriječili suradnju ljudi i sivih, ali i reptila, koji su ljudima nudili tehnologiju, dok pledici nisu nudili apsolutno ništa konkretno osim dobrih namjera i duhovnog miroljubivog razvoja. Nakon ovog neuspješnog kontakta sa ljudskim vlastima, pledici su odustali od pomoći Zemlji, te su za pomoć zamolili Andromeda koncil, koji zatim stvari preuzima u svoje ruke. I ovo vrijeme Zemlja je postala žarišna točka interesa ovakvih civilizacija zbog razvoja i korištenja nuklearnog naoružanja, jer upravo ovako naoružanje je bilo jedan od glavnih krivaca i za prethodnu apokalipsu. Andromeda koncil smatra da današnji ljudi, znači govorimo o današnjim ljudima u ovom trenutku, zapravo nisu imali nikakve šanse, te su konstantno manipulirani od strane reptilskih Orion grupacija, uz također negativan utjecaj sivih, ali naravno nekih drugih vrsta poput insektoida koji također ne gledaju blagonaklono na ljude. Te su unatrag 30 godina odlučili ljudima dati samostalnu šansu za razvoj bez ikakvih uplitanja drugih interesnih grupacija. Andromeda koncil snažno vjeruje u slobodnu volju i nikad se direktno ne upliče u nečiji razvoj, te su donijeli odluku, to jest zaprijetili su svim internetnim skupinama da napuste Zemlju, ali i Mjesec. To bez iznike da se sve neljudske grupacije maknu iz ljudskog okruženja, nakon čega ćemo biti u potpunosti prepušteni vlastitom intelektu i vlastitoj sudbini bez manipulacije i uplitanja drugih vrsta. Ljudi su nakon više tisuća godina dobili priliku ili napredovati te se razvijati na jedan odgovoran i održiv način, nakon čega bi sami odlučivali o svojoj sudbini. Ili ćemo zapravo propasti kao civilizacija. Prema Collieru, ovo čišćenje od drugih vrsta na ovom planetu se godinama događa, te se i povremeno događaju incidenti kada koncil napada i ruši tuđe letjelice koje krše zabranu boravka na Zemlji. Stoga imamo i sve one pojedinačne incidente ili malo jače zračne bitke o kojima smo već govorili. I čini se da je Zemlja, barem prema Alexu Collieru, dobila privremenu zaštitu od više tisućetnog utjecaja drugih vrsta koje su ljude svojim manipulacijama zapravo porobile. I nevezano za ovu priču, vjerujete li ovom čovjeku ili ne, u zadnjih 30 godina se zaista dogodile neke zanimljive stvari. Ponekad su neki ljudi znali napisati komentar zašto se otmice najviše događaju 60. 70. ili 80. godina. Zar nema nekakvih novih slučajeva? Stvar je u tome da se broj ovakvih klasičnih otmica zaista drastično smanjio unatrag 30. godina. Općenito su slučajevi u kojima su ljudi vidjeli nekakva druga bića koja izlaze iz raznoraznih letjelica drastično pali. Te se također u isto vrijeme nešto jako zanimljivo dogodilo. Nakon Apollo misija i odlaska na Mjesec, godinama se ovakvim krugovima špekuliralo da su tadašnji astronauti zapravo na Mjesecu pronašli vanzemaljske instalacije i tehnologiju. Tehnologiju i baze koje se koriste i dan danas, naravno ne od strane ljudi. Te su zapravo potjerani s Mjeseca, te im je zabranjen pristup ovom zemljinom satelitu. Kao što je vjerojatno već svima poznato, idućih 50 godina više se na Mjesec nismo vraćali. Jer prema Collieru, na Mjesecu se i dan danas nalaze neprijateljske vrste koje Mjesec koriste kao nadzornu bazu za nadzor Zemlje. I nakon toliko godina nediranja Mjeseca, NASA se za nekoliko godina vraća s astronautima upravo na ovo mjesto.
i prema Kulijeru i ovo su direktno njegove riječi. Andromeda koncil je zapravo zaprijetio da se svi s mjeseca maknu, i to još prije 20 godina, te da ako se ne maknu, da će osobno doći i osobno maknuti mjesec zajedno s njima iz naše orbite, na jednak način kako su ga i doveli. I trenutno je barem prema ovim izvorima Zemlja gotovo pa čista od drugih vanzemaljskih vrsta, te u podzemlju ostao njihov manji broj koji se i dalje skriva, jednostavno ne želi otići. Ali ovo je manja grupa koja je jednostavno izgubila utjecaj na naš planet. Stoga se i događaju ovakve promjene. Andromeda koncil je Zemlju prepustio isključivo ljudima u strogi nadzor, ali i prijetnju da će pratiti naš napredak. Te ako zastranimo, da neće dozvoliti uništenje planeta od naše ruke. I pri uništenju planeta misle na korištenje nuklearnog naoružanja, uništavanje prirode i ekosustava, te uništavanje živih bića koja s nama dijela ovaj planet. I pri tome se naravno misle na životinje. Andromeda koncil neće dozvoliti uništavanje drugih životinskih vrsta od ljudske ruke. Jer takav način ophođenja prema jedinom mjestu na kojem živite nije dugoročno održivo. Što je jako interesantno, jer pogledajte kako se sve promjene događaju na ovom svijetu samo unatrag 10 godina. To je samo početak. Ovo danas je bio samo jedan kratki generalni pregled priče i galaktičke povijesti i povijesti Zemlje o kojoj je govorio ovaj čovjek. Bolje od ovoga ovakvoj razumnoj minutaži jednostavno ne ide. Ali ova tema ima potencijala za neke buduće i specijalizirane teme. Tipa kako je nastala civilizacija na Marsu, misteri Phobosa koji je zapravo baza sivih. Odakle je zapravo mjesec došao? Kako su reptili zapravo porobili ovaj svijet držeći ljudske duše u svojevrsnom karmičkom zatvoru? Ali još puno toga. Jer ova tema je zaista neiscrpna. Da li je obična mašta ili ovaj čovjek zaista dobiva znanja od ove napredne vrste? Kao i uvijek, procijenite sami. Ali ne ulazeći u istinitost tvrdnje ovog čovjeka, on ni u kojem slučaju nije jedini koji govori o ovakvim temama. Takozvana Galaktička federacija je tema koja je izašla iz usta jako ozbiljnih ljudi i ministara obrane recimo Izraela ili Kanade. A prema najnovim informacijama iz Washingtona, neka od rušenja NLO-a su direktna posljedica borbi između dvije vrste nepoznatih letjelica. Stoga se naravno postavlja pitanje, tko ruši koga i zašto? Tko drži ovaj svijet zapravo pod nadzorom? Tko je toliko moćan da drži druge vanzemaljske vrste podalje od ovog svijeta? Ovo su neka jako zanimljiva pitanja koji su i odgovori sigurno zanimljivi. I na kraju krajeva, vi ste na Balkan UFO kanalu, mjesto na kojem istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!